Hvala Isus i Marija, dragi slušatelji. Dobrodošli u ovotjednu emisiju Put srca. Moja današnja gošća živi je primjer one poznate uzrečice što te ne ubije, to te ojača. Naime, ona je jedna od majki koje liječnici nisu slušali, nisu vjerovali njezinoj majčinskoj intuiciji i želji da joj prvo dijete koje je nosila porode na carski rez. Stoga su se uslijed njezinog polakog otvaranja za porod, nakon dugih sati mučenja i pritisaka, dogodile komplikacije pri porodu koje su trajno oštetile mozak njezine sada osmogodišnje djevojčice Gabriele, za koju su tek nakon godinu dana uspjeli dobiti dijagnozu cerebralne paralize. Dakle, s druge strane linije, toplo pozdravljam ovu majku, ona je Ana Glamuzina, dolazi iz Čalića, Župe Čerin, odnosno općine Čitluk. Pa Ana, dobro nam došla. Hvala Nisi Marija, evo, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim slušateljima. Jesam ja to evo, tebe tako dobro predstavila, sad još ti malo nastaviš. Jeste, dobro. Pa evo, većinu ste rekli, majka sam, ako Bog da, evo, još i trećeg djeteta. Imam, dakle, Gabi od 8 godina, Stip od 6, evo, veselimo se još jednoj djevojčici. Aha, malo više o svom zanimanju, evo, ako možeš. Po struci sam učiteljica, iako već zadnje 3 godine radim kao asistent u nastavi. I taj posao sam nekako dobila isto neočekivano, iako me Bog već nekako na taj način pripremao za ovaj rad. I mogu reći da se stvarno vidim i u ovome poslu i to me baš ispunjava. Dobro. Evo sad prelazimo evo na tvoju trudnoću sa Gabrielom i porod. Možeš li nam malo više o tome? Pa naravno, evo, kao što ste rekli, porod je bio stvarno težak. Dogodilo se na posljedku to da je Gabriela ostala bez kisika i s trajnim oštećenjima mozga na području govora i motorike. Iza poroda je uslijedio, znači, težak put nekakvih terapija, pregleda, njezinog konstantnog plakanja, nespavanja prve 2 godine, što je naravno rezultiralo i našim nervozama u kući, jer čovjek mora živjeti, raditi, a non stop je neispavan kako po noći, tako i po danu. Da bismo uputama njezinog boba terapeuta, to je naša Ljuba koju pozdravljam, ona nam je rekla kao da smo stvarno sa njom radili maksimalno mnogo, a nismo dobivali nekakve povratne informacije. Tako nas je uputila i za Split. I tamo smo nakon godinu dana prvi put, znači, dobili informaciju da je Gabriela ima ta oštećenja. I ovako samo da se vratimo. Dakle, polako, Ana je bila praćena ovdje od strane liječnika, ovdje kod nas, ali oni su vam neprestano davali nadu da će se to sve kao popraviti, jel da to nije ništa strašno? E da, nama je svaki put nakon njezinog pregleda ultrazvuka mozga rečeno da će ona biti dobro. Mm-hmm. Tako da smo mi stvarno svaki put nekako u nekakvoj nadi da ćemo uz uporan trud i rad imati nekakve rezultate. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, a Gabriela se nije ni samostalno rotirala, ni puzala što se očekivalo. Znači, Ljuba nas je tada uputila drugom stručnjaku, drugo mišljenje. I tada smo prvi put saznali, znači, kako je stanje. To je, dakle, bilo naravno, u Splitu i doktorica Rešće. Tako je, doktorica Rešće, da. Mm-hmm. A ništa, šok, tuga, plač, molitva, svašta nešto, nekako izbrkani osjećaj, opet nekako iz početka. Ali smo nekako već uz nju i bili sretni. Prošao je već taj period koji smo mi navikli da ona već takva kakva je. Iako smo tek tada saznali pravu istinu, svejedno smo mi već bili nekako u srcu znali. Jer gledaš to svakodnevno i ništa, idemo dalje. Još samo jedno pod pitanje.
Kako objašnjavaš, evo, dakle, da godinu dana liječnici su pratili Gabrielu, gledali iste te snimke njezinog mozga i govorili vam da je sve u redu, a samo jedan pogled, dakle, liječnika iz Hrvatske koji je prepoznao da se radi o trajnim oštećenjima mozga i odmah dijagnoza. Što ima to, u čemu je, evo, tajna da nekako kao da se ovi naši liječnici ovdje boje dati dijagnozu, reći roditeljima istinu? Ne znam. To ni dan danas ne mogu sebe objasniti zašto je netko imao potrebu lagati, obzirom da to ne mijenja nikakvo stanje. Istina, jel? Ali evo, ne znam iz kojeg razloga, ne znam. To donosi naravno i nosi u sebi uvijek i onaj dio ružni, znači nepovjerenje, ljutnja u cijeli sustav, tako da smo se više manje makli iz naše bolnice i gotovo većinu pregleda obavljali privatno. Tako da ne znam, evo, to je nešto što je vjerojatno ljudsko, ali mi nije jasno i ne mogu objasniti. Međutim, vremenom kako se nastavljamo i boriti s Gabi, i nekakav taj i oprez dolazi iznutra. Jer mislim da s prihvaćanjem taj oprez dolazi nekako. Vas je nekako baš pratilo, mogli bi reći, na neki način kao te nekakve pogreške liječnika. Znam da nijedan liječnik naravno ne želi namjerno pogriješiti niti donijeti nesreću drugome. Ali evo nekako i te komplikacije, evo, pri porodu na neki način bi mogli reći da su krivnja i neopreznost liječnika. Propusta je bilo jer nije se gledalo kako je Gabriela okrenuta. Nije se gledalo te neke stvari koje su se trebale gledati. Možda je doktor vidio ispred sebe samo zdravu mladu prvorotkinju pa je prosudio da se možda bojim. Ja ne znam, ali evo, kogod radi taj griješi. Međutim, njihove su pogreške skupe, ali kažem vam opet nekako nemate izbora nego prihvatiti. A s tim prihvaćanjem, iako je to uz nekakvu pratnju obitelji, prijatelja i molitve, puno molitve, onda nekako i kroz to prihvaćanje dolaze i sami oprosti, evo, kako da kažem, da nekako više ne razmišljam tako na taj način na koji sam tada gledala, da sam bila većinom ljuta i da nisam mogla shvatiti, da sam dobivala i nekih ružnih komentara, šta se pričalo, kako se ja nisam dala na carski, takve nekakve stvari. Da, ogočeno, ali opet to s vremenom nekako baš je bilo naprotiv, jel tako? Ti si baš inzistirala da ideš na carski. Jer si osjećala da s bebom nije u redu i da si već izmučena i da nemaš snage za normalan porod. Pa više sam tako razmišljala, zato što sam, baš dugo je to trajalo do samog poroda, taj proces je dugo trajao. Ja sam mislila da stvarno neću imati snage. Eto, znači opet Bog da snage. Da. Dakle, ova ljutnja, evo, kod tebe polako je prešla u oprost. A kako je bilo sa tvojim mužem? Pa i s njim je dosta bilo jako teško, zato što on to još na svoj neki muški način. Još su u samom startu bile prognoze da uopće neće ni preživjeti. To je njeme rečeno tako malo nekako grublje, odnosno ne grublje, nego nekako... Ne znam, evo kako da se izrazim. Nesmotrenije. Tako da je on malo duže nekako nosio možda tu nekakvu ogorčenost ili ljutnju ili nešto. Ali opet kažem, kroz Gabrielu i kroz njezine nekakve teškoće i naše stalne borbe, čovjek se jednostavno susretne sa samim sobom na kraju krajeva i onda susretneš se s nekom ružnom stranom čak i sebe gdje moraš onda raditi na sebi, onda ona nekako izvlači iz vas ono najbolje i onda radite na sebi. Evo, to je nekako... Možeš li dakle skoro reći da... I mene i njega nekako dovelo do toga da se izbližimo i mijenjamo i opraštamo i da smo baš se nekako krenuli obitelji i evo. Mm-hmm. Ali bilo mu je teško, na neki svoj muški način je nosio to nekako drugačije možda od mene. Pa smo često puta jedno drugo nismo razumijevali. Ali evo, uglavnom i ona naš blagoslov izvukla iz nas najbolje.
Dakle, možeš li reći da je zapravo evo, život za Gabrielom na neki način pomogao da prevladate evo, i ovu ljutnju i neprihvaćanje i da to se i uz Božju milost evo, pomoć se preokrene u prihvaćanje i u oproštenje. Je li vam to donijelo sad? Jel osjećaš li da ste nekako slobodni iznutra? Pa jesam. Ja vjerujem da je i on, a ja svakako jesam, zato što nekako me sva ova situacija i ostale situacije koje smo prolazili s njom izgradila nekako u smislu da imam povjerenje u dragoga Boga da stvarno sve okreće na dobro onima koji ga ljube. Dobro, ovo si lijepo rekla. Evo, uz ovu misao da dragi Bog sve okreće dobro onima koji ga ljube, mi ćemo poslušati jedan glazbeni broj. Dragi slušatelji, evo nas natrag u emisiju Put srca. Razgovaramo sa Anom Glamuzinom, majkom osmogodišnje djevojčice Gabriele koja ima cerebralnu paralizu. Gabriela danas pohađa vrtić u Svetoj obitelji u Mostaru. Ana, hoćeš nam malo više reći evo, kako je sad nakon što ste evo, nakon godinu dana evo, kad ste dobili dijagnozu cerebralne paralize, kako je onda evo, se vaša svakodnevica nekako oblikovala? Pa evo, iz početka je bilo to većinom da sam ja sa njom kod kuće i stalno te nekakve terapije, vježbice, pregledi. Zatim, nakon što je napunila 3 godine, dobila je pravo da je upišemo u Svetu obitelj. To je vrtić, dakle, sa cjelodnevnim boravkom od 8 do 3, gdje imaju manje skupine s kojima rade i rehabilitacijski dio. Tako da nam je to stvarno puno, puno olakšalo. Osobito meni, zato što mi je dalo i mogućnost da i ja radim i da imam nekakvog vremena i za sebe, i za kuću, i za ostalo. A ujedno i njoj najbolje, zato što je tu dobivala sve tretmane koje je trebala. A nekako je olakšalo svima nama, jer kad imate dijete s poteškoćama, uključeni su svi. Cijela obitelj, bake i dede i koji su god raspoloživi. Tako da nam je nekako to puno, puno olakšalo, evo, ta Sveta obitelj je stvarno, evo, nadamo se da će naša udruga Susjet, odnosno novi naš otvoreni centar, jednog dana imati cjelodnevni boravak za ovako malo teže slučajeve koji zahtijevaju malo manje skupine i više pažnje i individualnog rada. Ali evo, za sada ona lijepa stvar kod udruge Susret je što vam nudi ovaj prevoz ili tako dijete tada. Naravno, naravno. Udruga Susret je nama tada odmah ponudila prevoz, tako da smo mi iz te strane bili rasterećeni, zato što taj prevoz koji iziskuje, znači, odvoz u Mostar, vraćanje, bi često remetilo i Marijev posao jer ja ne vozim. Tako da nam je to puno olakšalo, a sada, evo, Bogu hvala kako nam je otvoren i novi centar. Općina nam je preuzela taj prevoz i snosi nam troškove školske djece. Tako da stvarno, evo, Bogu hvala, imamo bolje uvjete. Da, imate baš fine uvjete. Ti rekla si da te iskustvo s Gabrielom nekako da je od tebe učinilo borca. Hoćeš li evo još malo to pojasniti našim slušateljima? Kako je ona nekako, ja da se sjećam kad smo se upoznali, bila si mi nekako nježna, blaga, dok sad evo osjećam da imaš jednu čvrstinu i nekako da, kako si sama rekla, ne treba šutjeti, treba se boriti. Pa je, evo, ne treba šutjeti, naravno da te učini borcem, zato što iz početka kad se to sve događalo, pogotovo kojima je to prvo dijete, mlad si, neiskusan, ne znaš svakako, dijete tu ništa. A onda nekako vremenom kako se snalaziš za sve nekakve situacije razne i boriš, onda vidiš da nema nekog izbora nego biti borac i govorit glasno. Pa nekad ako je to i ružno, odnosno ako je... Ako ne, istina ružna, nije lijepa. Tako, ako istina nije lijepa, ono se svejedno mora reći. Pa neka se zamisle, neka se bar zamisle. Ne želim nikome ništa zlo. Ali svejedno, evo, poruka je nek se stvarno malo zamisle, pogotovo što se tiče laži, mislim da nikome ne koriste. I naravno, boriš se za nju, kao i za svako i zdravo drugo dijete. Je li te ta borba onda, evo, nagnala da se aktivno uključiš u rad udruge Susret?
Pa jeste, kad smo se uključili u udrugu Susret, Gabriela tada nije koristila udrugu, odnosno prostorije udruge, jer je za nju još to nije osigurano u smislu potreba njezini, ali evo jednog dana nadamo se da će biti. Međutim, udrugu i druženje s tim, s tom djecom i sa osobama, rad sa njima, stvarno me ispunjava i uživam u druženju s njima. Evo. Tako da sam se baš aktivno uključila i u sve ove neke naše projekte, sajmove i tako. Mm-hmm. Ti si i u upravnom vijeću sad ovom novom? Da, jesam. Evo. Tako da i na taj način mogu dati evo, svoj doprinos udruzi koju stvarno puno evo, već dugujem i veselim se zajedno s njima svakom nekom novom napretku. Mm-hmm. Veseliš li se i napretku Gabriele, evo kako ona sad imali pomaka? Naravno, evo i Gabriela naša već od 7. godine ustaje samostalno se digne. Doduše nije to dugo, kratkotrajno je, pada, ali znači postigla je nešto što doktori nisu uopće ni očekivali. Tako da, naravno da se veselimo, evo trudimo se svaki dan. Mm-hmm. Spomenula si da ima ona je, i epileptične napade. Oprosti. Pa da, ona je znači prve 2 godine života kako nije uopće ni spavala, gotovo skroz slabo i po noći, po danu skoro nikako. I to je praćeno bilo stalnim nekakvim plačem ili nekontroliranim smijehom ili nekakvim pokretima koji nisu to bili klasični napadaj, ali su to znači neki pokreti za koje se vidi da nisu baš u granicama nekakve normale. Tako da je doktorica Rešić ustanovila epilepsiju i dala nam terapiju nakon koje je Gabriela počela spavati i cijela se ta nekakva taj dio mozga se regulirao, tako da je sada puno bolje. Dobro. Evo za kraj neki evo vaši osobni planovi ili evo jedna poruka slušateljima. Pa evo, nema neke osobne poruke. U biti samo pozivam sve ljude koji imaju otvoreno srce da slobodno dođu u našu udrugu u centar, da se druže s osobama jer stvarno vrijedi. Vidjet će koliko oni obogaćuju svaku dušu, koliko oni imaju toga za dati. Tako da, evo, svi su dobrodošli. Dobro. Ana, tebi puno hvala na ovoj tvojoj iskrenoj ispovijesti. Ja se nadam, dragi slušatelji, da vam je evo Janina priča pokazala kako nekako Bog uvijek da onoliki križ koliko evo čovjek može nositi i kako taj križ nije dan radi toga da slomi čovjeka, nego dapače da čovjek preko toga križa izraste u bolju, u jaču, otvoreniju osobu, evo pravog Božjeg borca. Pa evo u ovom vremenu do duhova vaša urednica evo Paula Tomić i tehnički realizator Jure Vasilj, evo doista vas molimo da se otvorite sili Duha Svetoga, da Duh Sveti u svima nama oblikuje ove Božije borce, jer danas u današnjem društvu evo jedne apatije i jedne tolerancije najpotrebnije je nekako biti Kristov borac i boriti se za Božje svjetlo. Svako vam dobro.